Poštovani gledatelji, dobrodošli u Vidike. Ovih se dana slavi blagdan Svetoga Martina, zaštitnika vinara i vinograda. Popularno Martinje tipično je za kontinentalnu Hrvatsku, no i u Primorju ga dostojno slave, a što je provjerila naša ekipa. Martinje, odnosno netom proslavljeni blagdan vina, dan je Svetog Martina, jednog od najvećih biskupa svih vremena. Martin je bio jedan od onih ljudi o kojem su govorili čitavi naraštaji, a ujedno je prvi svetac koji nije bio mučenik, a ipak ima svoj blagdan. Slovi kao zaštitnik Francuske, vojnika, konjanika, siromašnih, prosjaka, putnika, a zapravo je najpoznatiji kao zaštitnik vinogradara, pa se 11. studeni u svijetu oduvijek slavi kao dan vina. Martinje je praznik za svakog ljubitelja dobre kapljice, pa se i ovdje u Črišnjevu tradicionalno slavi taj dan kad se mošt pretvara u vino. Krštenje vrbničke žlahtine u Črišnjevu tako ni ovog puta nije moglo proći bez martinskog biskupa, bogate ugostiteljske ponude i glazbenih gostiju, a razlog više za slavlje bila je i ovogodišnja berba grožđa, s kojom su vinogradari više nego zadovoljni. Berba je bila dobra i po količini i po kvaliteti, što je jako važno. To je jedna sinergija koja je nerazdvojiva. Ne može biti dobra berba ako nije bilo dovoljno grožđa. Inače su zadrugari zadovoljni, ne samo u Vrbniku, nego manje više u cijeloj Europi. Ovo je, možemo reći, bila vinska godina. Žlahtina je autohtona sorta koja već više stoljeća uspijeva na Krku, točnije u Vrbniku, i od koje se radi daleko poznata vrbnička žlahtina. Ima joj dolazi od slavenskog pridjeva koji znači plemenit, a okus joj je voćni, lagan i osvježavajuć. Otok Krk ima preko 1000 vrsta ljekovitog bilja i sigurno da i ona kao biljka ima određena svojstva koja je ubrala na području u kojem egzistira. To znači, otok Krk nije tipično mediteransko klima, nego je to mješavina alpske i mediteranske klime. I to su zemljišni uvjeti koji daju mogućnost razvijanja biljaka koje su vrlo posebne. I recimo, interesantno je da žlahtina u mnogim godinama ima više jabučne kiseline nego vinske. Jabučna kiselina je ljekovita i to su te osobine koje su vinopilci prepoznali i osjetili njen užitak. A zašto se na blagdan Svetog Martina krsti mošt, odnosno jede guska? Legenda kaže kako je jednom davno živio jedan Martin koji je bio veliki ljubitelj vina, a trebao je postati biskup. Kako on to nikako nije htio, na dan svog imenovanja sakrio se među guske koje su ga odale svojim gakanjem. Kao biskup, Martin nije zaboravio na svoju ljubav prema vinu, pa je u to ime uveo ceremoniju krštenja mošta, koji se do tada smatrao poganskim običajem. Pa ja mislim da ste sami vidjeli kako izgleda krštenje mošta, da bez plovana, mi rećemo plovana ili biskupa, to se ne more, bez njegova pratnja koča sam ja i bez moga vlačine, to se ne more, ali ja mislim da smo to uspjeli napraviti, jer krštenje mošta mora biti poznato, javno i dobro napravljeno, jer ako je mošt dobar, onda se to dobro napravi. Ako mošt ne valja, onda se to slabo napravi. A ja mislim da smo to dobro napravili. I mošt je dobar. A kakvo bi to krštenje bilo bez kumova? Ovo martinsko u uvali Črišnjeva imalo je čak dva, od kojih je jedan bio poznati istarski pjevač. Sa zadovoljstvom sam prihvatio poziv mog dragog prijatelja Marinka, koji me pozvao ovamo na krštenje njegove žlaktine, jedne od sigurno najboljih žlaktina na svijetu, ćemo tako reći, jer malo ima žlaktina na svijetu. Evo, zadovoljstvo mi je biti dio cijele ove priče, ove atmosfere. Volim vino, uživam u svim tim segmentima. Običaj slavljenja vinskog blagdana ispočetka se skoro isključivo njegovao na kajkavskom području, da bi se kasnije postepeno, posebno zaslugom ugostitelja, prelio i na ostatak Hrvatske. Ovo je, što bi se reklo, u čast vinu, dobroj hrani, dobrom raspoloženju i opuštenosti, mislim, ljudi koji te veselice, mislim, daj Bože, ovim nekim vremenima kad su malo veći problemi u državi, onda je dobro da se ljudi malo opuste. Uglavnom, Martinje je opće jedna lijepa veselica, ljudska, i mislim, ja bih preporučio sve onih ko do sad nije radil taj običaj, neka ga prihvati odmah. Jer prvo ugostiteljima neće biti žao, a drugo, ljudi će se opustiti i razveseliti. A da je Martinje već opće prihvaćeno diljem naše županije, uvjerili smo se i sami. Grižane, mjesto u zaleđu Crikvenice, tradicionalno je obilježilo blagdan ovog, za njih veoma posebnog, sveca. Mi kao organizatori smo ove godine malo skratili same dane Martinje. Ove godine imamo samo 6 dana, inače smo znali to imati malo dulje.
Činjenica je da je Sveti Martin zaštitnik našeg mjesta i da je to najveći blagdan u našem kraju. Činjenica je da ga mi štujemo već 4-5 stoljeća i isto tako kako svi godine, tako i ove godine ćemo nastojati da ga dostojanstveno proslavimo i da samo Svetom Martinu, zaštitniku našeg mjesta i svim našim župljanima i svim našim sugrađanima bude čim ljepše u ovim danima. Jedna od zanimljivosti vinodolskog kraja svakako je da tamo gotovo i nema kuće koja ne radi domaće vino od vlastitog grožđa, najčešće žlahtine. Pa znate da je to istina. Jedno vrijeme smo čak nešto malo zanemarili tu našu tradiciju, međutim onda smo shvatili da ona vina koje mi kupujemo u trgovinama nisu ni slična onome što mi napravimo doma. I sad, neko ima malo veći vinograd, neko malo manji, ali ono grožđe koje je pobrano u našem vinogradu, ono vino koje mi napravimo u našoj konobi, ne može se mjeriti sa niti jednim kupovnim vinom, a ne može se možda čak ni mjeriti sa vinima koji su možda kvalitetna, ali su iz drugih podneblja, jednostavno nama kao tako ne paše. Martinjeva Grižah službeno je započela boćarskim turnirom u Blaškovićima, koji se tradicionalno organizira već 15. godinu za redom, a ove ga je godine napokon počastilo i lijepo vrijeme. I ovo je sad danas prvi dan lipi, nakon možda 5-6 leda moramo kakve rukave i grad, ko da je početak leta, a ne kraj. I imamo turnir v boćanju, trojke igramo na 45 minuti upravo zbog tog vremena i finala napravimo na uru vremena. Uglavnom, odaziv nam je uvijek dobar, aš se lipo počastimo. U mjestu postoji crkva Svetog Martina iz srednjeg vijeka, pa se blagdan ovog zaštitnika ovdje slavi oduvijek. Neke su se okolnosti malčice promijenile, ali bit je ostala ista. Recimo, mi smo dosta razdvojeni što se tiče centra našega. Imamo dosta tih sela, centar Grižane, tako da sad zadnje vrijeme to koristimo oko osnovno mjesto, centralno mjesto gdje slavimo Martinja. Prije se to dosta i po selima, bilo je veliko udruženja. Osnovno je bilo isto da u našem kraju nekada bilo i kvalitetnog i vina, bilo je vinogradara, vinara. To su bili domaći ljudi koji su to i proizvodili, sve i bilo je zbilja te kvalitete tada. A sad je malo drugačije, sad ovi mlađi vinari i sve koriste modernije načine i sve, tako da se to pomalo sve mijenja. Uglavnom suština slavlja je ostala ono da bude baš po starinskom, malo da se nađemo, evo sam turnir. Danas je samo cilj da se mi skupimo, da se nađemo, da to proslavimo. A oni koji su se htjeli pohvaliti svojim kulinarskim sposobnostima prijavili su se na Martinski kotlić, manifestaciju u kojoj se bira najbolji, odnosno najukusniji gulaš skuhan na licu mjesta u kotlićima. Zahtjevni žiri je osim okusa posebnu pažnju pridavao boji te gustoći gulaša. Ovo je kulturno-umjetničko društvo, znači ekipa je malo, bi rekli, mlađa, iako sam ja jedna od starijih. Tako da će to biti jedno iznenađenje, ja se nadam da će biti naš žiri zadovoljan i da ćemo barem biti među prva tri. Tajna je da radimo najobičniji gulaš, pa kako bude, bude. U biti svake godine spadne drugčije i vidjet ćemo šta će biti ove godine. Ovo je jedan drevni argentinski recept inače koji se čuva u strogoj tajnosti. Mislim, pazite, mi već pobjeđujemo na tim festivalima, tih kotlića godinama, tako da i danas očekujemo istu. Pa ja mislim da nam ide dosta dobro, mi smo tu više kao potpora, s obzirom da imamo glavnog kuhara. Tu smo ko ekipa Škrljevo, prve godine u ovom sastavu, inače smo iz grada Bakra već slali ekipe na ovo natjecanje i osvajali nagrade. U bogatom programu Martinje u Grižanama ove se godine našlo za svakog ponešto. Posebna proslava Martinja za Mitjih organizirana je za najmlađe, turnir u pikadu za umirovljenike, dok su u ostalim aktivnostima programa, kao što su turnir u marijašu i glazbeni program, svi bili dobrodošli. Petodnevna fešta zaključena je, a čim drugim, nego ocjenjivanjem vina. Državni arhiv u Rijeci odnedavno je vlasnik dokumenata koji bi trebali rasvijetliti neke povijesne činjenice, ali i slabo istraživanu biografiju nekadašnjeg kraljevskog namjesnika Ante Mandića. Priču donosi Mirela Hunček. Podrijetlom Kastavac, Ante Mandić rođen je 1881. godine u Trstu. Bio je odvjetnik, tijekom Prvog svjetskog rata član Jugoslavenskog odbora u Rusiji i predsjednik Jugoslavensko-Češke lige. Donirana pisma i fotografije rasvijetlit će njegovu biografiju, posebice iz razdoblja 1944. i 1945. godine, kada je Mandić bio član kraljevskog namjesništva. Ante Mandić je jedan znameniti povjesničar, kontradiktoran, tajanstven. Još nisu ispisane o njemu cjelovite biografije. Bilo je pokušaja pisanja te biografije,
pisali su poznati riječki povjesničari, a i njegov unuk Oleg Mandić. Dokumenti što ih je arhivu poklonio Mandićev unuk Oleg su obiteljske fotografije. Najviše njih s Mandićevog pogreba u Lovranu 1959. te službena pisma nastala tijekom sporazuma Tito Šubašić, kao i službeno privatna pisma što ih je upućivao Josipu Brozu Titu, Edvardu Kardelju, Borisu Kidriću, Andriji Hebrangu, Viktoru Caru Eminu i još nekim osobama značajnim za tadašnji javno-politički život. Njegovo putovanje u Rusiju još uvijek je neistraženo. Neistraženo je i razdoblje Prvog svjetskog rata, prije Drugog svjetskog rata. Ovim pismima možemo cjelovito pristupiti istraživanju biografije Ante Mandića od 1944. do 1945. godine, kada je on obnašao dužnost kraljevskog namjesnika, sve dok nije stvorena Federativna Republika Jugoslavija i kada njegova uloga zapravo pomalo iščezava. Svako iščitavanje ovih pisama zapravo novo tumačenje političke povijesti i novo tumačenje biografije. U interesu je i arhiva da javnost upozna ljude i koji su znameniti za našu lokalnu, a tako i svjetsku povijest. Državni arhiv u Rijeci poziva sve građane koji posjeduju bilo kakve dokumente o značajnim ljudima našeg kraja, ali i šire, da ih donesu kako bi bili dostupni javnosti. Šećer na kraju. Tradicionalno natjecanje u pripremi kolača održano je prošloga vikenda u Novigradu. Slastice su ocjenjivane u dvije kategorije, domaćice i profesionalci. A posjetiteljima je samo preostalo uživati u okusima. Tijekom vikenda u prostoru Novigradske zajednice Talijana održana je izložba kolača i slastica. Već tradicionalno po 10. puta svoje su kolače na kušanje i ocjenjivanje u Novigrad donijeli svi oni koji su se poželjeli okušati u ovom slatkom nadmetanju. Bilo je tu profesionalnih slastičara, ali i domaćica s područja cijele Bujštine. To je 10. godina što mi organiziramo takav natječaj. To je sve nastalo prije 10 godina kad su naše domaćice iz Novigrada pripremili nekoliko kolača, pa smo mi odlučili da će svako dobiti neku nagradu ili neko priznanje. Evo, sad nakon 10 godina morali smo i odvojiti te dvije kategorije, znači kategorija domaćica i kategorija profesionalaca, jer prije nekoliko godina je nastalo to da nisu se mogli natjecati u istom nivou. Ove godine imamo još više profesionalaca nego inače. Vidim da je pristiglo skoro 20 kolača od raznih. Tu imamo i slastičarna, imamo i škole ugostiteljstva i slastičarstva. Imamo iz Novigrada, mislim da su poduzeća ovi Lagune ugostiteljstvo i tako. Tako da vidim da je ove godine skoro više profesionalaca, ali dobro, i naše domaćice su pripremile puno toga. Brojne domaćice s lokalnog područja već godinama svoje kolače donose na ovu izložbu, a mi smo na 10. izdanju manifestacije sreli i mladu Novigrađanku koja sudjeluje po prvi puta. Spremala sam čokoladnu tortu u obliku srca sa raznim čokoladicama, pa iskreno stalno radim i evo, ovo je bila prilika da se iskažem malo tim vodama. Evo, već isti zabave i inače radim uvijek te čokoladne torte. Znam kuhat, volim kuhat, ali nemam vremena. Znači posao smeta. Posao smeta svakako. I zato su upravo ovakve izložbe odlična prilika kako bi i domaćice, ali i profesionalci pokazali sve što znaju, te svoja slatka kulinarska umijeća prezentirali svim posjetiteljima. Natjecanje je lijepa prigoda i za porečke srednjoškolce, polaznike turističko-ugostiteljske škole Antona Štifanića, koji rado dolaze na ovu slatku smotru. Ove su godine prezentirali čokoladnu tortu. Za učenike je to jako važno, da mogu pokazati usvojene vještine, ono što su naučili kroz vježbe
u školi kroz onaj praktični dio nastave koji je recimo na razini onih stvarnih profesionalaca koji već godinama to rade. Među profesionalcima smo zatekli i Igora Lukina iz umaške slastičarnice Vila Soši. Mi smo došli sa jednom jeseni u čokoladi. Znači jedna čokoladna torta sa puno fantazije, izvana dekoracijom. A ujedno je još interesantno što u tijesto od te čokoladne torte je u biti rađeno sa bundevom. Čokoladna krema, krema od vanilije i onda ima jedan nadjev od dunja. Znači sve što je jesenski plod, u biti smo nekako to saželi ukratko sa čokoladom. Izložbe su dokaz da se izvorne recepture prenose na mlađe generacije, pa domaće slastice i dalje slatko mirišu po kuhinjama istarskih domaćica. Važan je i rad s mladima. Interesantno što vi kažete 10. put. Interesantno je i to što ljudi svake godine donose više svojih proizvoda, da se tu vidi, odnosno kolača. Ujedno, bez obzira na vremensku situaciju, da li kiša ili nešto, vidim tu dječicu u škole i tako dalje, znači da je zanimanje sve više. To mi je drago kao profesionalcu da imamo iza nas djecu koja će to dalje nastaviti. Zanimalo nas je što je važno u pripremi slastica. Moram biti iskren, vidite na kolaču gdje je ljubav. Onda vidite naravno i gdje je znanje. Profesionalca vidite svakako. Međutim, imate u nekim drugim feštama gdje isto mi posjećujemo i kao profesionalci vidimo te nonice, bakice, oni imaju taj duh, imaju neki svoj, ajmo nazvat, neku ljubav prema tome i uvijek dobro uspije. Ide šalica ovog, šalica onog, ali na kraju je kolač bolji nego od profesionalaca neki. Tako da u biti bez ljubavi prema tom poslu ili prema tom kuhanju ništa ne može uspjeti. Upitali smo i koje su slastice omiljene u jesensko-zimskom periodu. Čokolada prije svega je svima omiljena. Međutim, mi pokušavamo uvijek to nekako upakirati sezonskog karaktera. Znači, sad radimo nešto s kestenom, bundevama, dunjama, koštuničavim voćem, pa čak recimo citrus voće kao neki parfe od mandarine i tako. Znači, sve što je sezonski. To inače najviše prolazi i nekako vas odvaja od industrije. Znači, ostajete u nekom kućnom ambijentu, a ujedno je to i predblagdansko vrijeme gdje ljudi počinju tu toplotu i tu slatkoću polako dobivati u srcu. Breskvice, pince, pandešpanji i torte, kao i slatki mirisi i okusi ostalih tradicionalnih, ali i modernih istarskih slastica, mamili su sve posjetitelje. Stoga možemo samo zamisliti kakve slatke muke imao žiri, koji je morao odabrati najbolje. Dvije radne skupine slatkih kušača odabrale su po 3 najbolja kolača iz svake kategorije. Dajemo ocjene od 1 do 10 za izgled, za ukus i za poteškoće za napraviti to. Znači, koliko se mora raditi za napraviti taj kolač. Kvaliteta se poboljšala, razina kvaliteta je iznad prosjeka, recimo, jer po meni, zahvaljujući isto sve te emisije, Bake Off i sve to, Masterchef, ok, to radi više slano i to, ali ljudi gledaju pa onda nauče neke stvari. Novigradska je izložba kolača pokazala zavidno poznavanje u pripremi slastica, ne samo bujskih domaćica, već i profesionalnih sudionika ove manifestacije. Za kraj svima donosimo jednostavni recept za slatki nastavak dana. 200 grama šećera, 6 cijelih jaja, možete odvojiti ili skupa lupati, ili kažem ja lupati. Treba vam nekih 150 do 200 grama šećera, malo praška za pecivo i nekih deci ulja. Sad to svaka domaćica zna pripremiti kako se to spaja. Poslije toga možete zaliti nekim laganim sirupom od šećera da to bude sočno ili malo kakao ubaciti ili čak neku voćku ili ribanu jabuku da to ostane sočno. To je super kolač. Gledali ste Vidike. Do idućeg susreta za 14 dana uživajte u ugodnoj jeseni. Lijep pozdrav!